Za koga? Jedna židovska priča pripovjeda o mudrom i bogobojaznom rabinu, koji je jedne večeri nakon dana provedena među knjigama s drevnim proročanstvima odlučio prošetati na svježem zraku. Dok je polako hodao osamljenim putom, susretne čuvara koji je dugim i odlučnim koracima koračao gore dolje, ispred ulaza u gospodarsko dobro nekog veleposjednika. Za koga koračaš? Upita rabin znatiželjno. Čuvar mu reče ime svojega gospodara, pa uzvrati. A ti? Za koga ti koračaš? To se pitanje, završava priča, duboko urezalo u rabinovu dušu. Za koga ti koračaš? Za koga si koračao? Za koga si toliko toga danas učinio? Za koga živiš? Možeš živjeti jedino za nekoga. Na svakom koraku ponovi njegovo ime. Nikad ti dan neće biti ljepši.